4. svečana sjednica, posljednja u ovom mandatu, jako puno lijepih stvari se u ove 4 godine dogodilo u općini Klis. Je li se mogu one sažeti u par minuta, eto da podijelimo sa našim gledateljima? Pa ne mogu. Teško je sad uzeti jednu stvar, mi smo preveliko područje, od Niskog, Brštanova, Korušaca, Vučevice, pa do Mezanovaca, sve što bi rekao, bilo što da smo napravili, izdvojio neku stvar, mislim da je bilo previše. Ali smo evo uspjeli, ono što mene večeras recimo najdraže je da smo uspjeli dati nagradu i zahvaliti se obiteljima poginulih hrvatskih branitelja, to me čini ponosnim. I uspjeli smo nekako u ove 3 godine nešto, uspjeli smo stvari staviti na svoje mjesto. U nas se zna ko što radi, što je uloga općinskog vijeća, što je uloga načelnika, kad županija ulijeće, kad ministarstva. Dakle, to je rezultiralo nekakvim dobrim stvarima. Stanovnici će na kraju odlučiti, je li to bilo dobro ili ne, ne ja, ali smatram da smo se na neki način istaknuli i izdvojili po pitanju tih fondova. Mi u ovom trenutku imamo oko 5 milijuna eura apliciranih, oko 14,5 milijuna kuna trenutno imamo investicija za koje mi kune nismo izdvojili, osim dozvola. I mislim da je to jedna dobra priča. Sad koliko će to u konačnici rezultirati boljim životom građana, sigurno da hoće. Ali ponavljam, preveliko područje, nama je potrebno godišnje oko 100 milijuna kuna da bismo mi zadovoljili sve potrebe. Ono što je važno istaknuti, osim ovih komunalnih stvari, stvari što ste brinili o stanovništvu, jako se pokrenulo i gospodarstvo, dosta mladih firmi ima, obiteljskih firmi, obiteljskih gospodarstava, živnulo nam je i Kliško polje. Pa je, živnulo je dosta toga. Sve to ide u nekakvim refulama. Kad se uhvatimo jednog projekta, onda to guramo, ali ne možemo istovremeno puno toga. Uglavnom, evo, naš inkubator, oko 15 firmi je u ovih par godina inkubiralo. Mislim da je to dobro, evo, da je cijela Hrvatska, dakle, na 5000 stanovnika, 15 firmi, to je bilo nekih 12000 firmi. To je dobra stvar. Kliško polje, revitalizacija, o tome su pisali mnogi, to je dobar projekt. Mislim da je primjenjiv i na nekoj široj priči. A da, ima mladi poduzetnika, evo, Ivan Mrvoš s pametnim klupama, tu smo mu ponudili prostor, općinsko vijeće dalo suglasnost, dakle on radi sa pametne klupe u Klisu, izvozi ih po cijelom svijetu i na to smo ponosni. Ali ja ću biti najponosniji kao ajmo to tako možda ružno zvuči, ali reći, ali najmanji čovjek, evo, netko tko uopće ne zna ko je načelnik, kad on osjeti da živi bolje, po pitanju javnog prijevoza i čistoća, ja ću onda biti više sretan nego što sam sad. Čuli smo od načelnika, jako puno toga je napravljeno u proteklom razdoblju, jako puno projekata, neki su tek na začetku, treba ih se ostvariti, ali zasigurno ono što je pomoglo, a to je što imate protekle 3 godine, što se malo koja općina može pohvaliti, ne u županiji, nego u cijeloj Hrvatskoj, a to je jedinstvo. Pa da, temelj razvoja je uopće jedinstvo. Ja sam večeras imao i PowerPoint prezentaciju gdje smo imali 24 sjednice općinskog vijeća u protekle 3 godine i imali smo 87% jednoglasnih odluka. To je temelj, znači, za cjelokupni razvoj naše općine. Da nije bilo toga, sigurno se to ne bi ni dogodilo. Ovim putem bih zahvalio stvarno svim vijećnicima na suradnju. Stvarno su bili izvrsni, svaki je dao, mogu reći, svoj maksimum ove protekle 3 godine. Znamo što se događalo u općini Klis u proteklom razdoblju, nestabilna vlast i nažalost nije bilo napretka, evo sada je to stvarno puno, puno, puno bolje. Svake godine dodijelila se na svečanoj sjednici nagrade za životno djelo, to je napravljeno i ove godine. A da, mi smo prvo vijeće koje uopće uvelo nagrade. Bila je želja i načelnikova i moja da evo zadnju sjednicu, jer ovo zadnja svečana sjednica u ovom mandatu, da uručimo nagrade obiteljima poginulih hrvatskih branitelja, nagrade za životno djelo. To su preuzele njihove obitelji. Bilo je stvarno, evo, i njima u ovim teškim vremenima, kad misle na svoje sinove, na svoje supruge, da je nekako to olakšamo, da mislimo na njih, jer oni su stvarali u stvari ovu našu domovinu. Ono što se zasigurno primijeti u općini Klis, a to je porast turizma, porast turističkih kapaciteta, sve skupa je nekako živnulo. Pa naravno, sigurno da je živnulo i baš je bilo lijepo večeras na ovoj našoj svečanoj sjednici gradskog vijeća. Dok se održavala svečana sjednica, vidjeli smo jako puno turista koji obilaze tvrđavu i kasno navečer i tako, što je naravno jako dobar pokazatelj. Ove godine se očekuje prihod preko 1 milijun kuna od samih dolazaka na tvrđavu. Veliko je povećanje
tako da to nam je jako drago, ali što još važnije, ne samo dolazaka na tvrđavu Klis, a osim same tvrđave imamo i veliko povećanje dolazaka u Klis, u općinu Klis i noćenja. Nastojimo kroz sve ove godine da nekako usporedno razvijamo i javnu turističku infrastrukturu i naravno da naš realni sektor to prati, naši sugrađani. Tako da jako puno smo napravili i ako gledamo da je općina Klis prije nekoliko godina praktički nije imala niti jedan ležaj, ne na području Klisa nego na području cijele općine, i samim time jako mal prihod od turizma, također jako mali broj trgovačkih društva na području općine koji su obveznici plaćanja turističke članarine i tome slično, sami prihodi od turističke aktivnosti su nikakvi, nepostojeći bili. Danas se već približavamo nekakvim brojkama gdje možemo financirati nekako osnovne potrebe turizma, ali naravno moramo naglasiti da je jako velik trud uložen od strane općine, jako velika sredstva se ulažu i ako usporedimo ulaganja u turizam, u javnu turističku infrastrukturu u odnosu na prihod koji od turizma dobijamo, općina Klis je sigurno prvak u županiji Splitsko-dalmatinskoj, ako ne i puno šire. Večeras je na svečanoj sjednici ovdje u Klisu predstavljen jedan zajednički projekt vas i općine Klis. Usudila bih se reći da je riječ o projektu budućnosti. O kakvom točnom projektu je riječ? Pa evo, općina Klis je prepoznala da bi u suradnji sa sveučilištem mogla dobiti ono što je ona u strateškim planovima i napisala, a to su da bi oni željeli razvijati mala i srednja poduzeća koja su temeljena na tehnologiji. Upravo to je cilj isto našeg sveučilišta, da osmislimo program postakademskog zapošljavanja, da ljude koji završe fakultet mogu otvoriti svoju tvrtku, i mi smo odlučili da zajedno sa općinom, dakle gradom Klisom, idemo u zajednički projekt. Napravljen je jedan idejni plan na prostoru Kurtovići na 25 hektara gdje smo obuhvatili sadržaje koje su sveučilištu potrebne. To je smještaj studenata. Mi u našem kampusu nažalost nemamo čistih parcela za tako nešto. Zatim sadržaji koji se tiču studentskog standarda, sportski sadržaji, zatim sadržaji koji povezuju gospodarstvo sa sveučilištem, to bi bili tehnološki parkovi i IT tehnologija centar. I s druge strane razvijali bi i mediteransku poljoprivredu, te isto tako i zdravstveni turizam i proizvodnju hrane. Znači, na tom jednom prostoru povezali bi interese grada i sveučilišta. Vidjeli ste da je gradonačelnik rekao da ima potrebe i za nekim zajedničkim sadržajima od vrtića. Međutim, to su sve i sadržaji koje trebaju i znanstvenicima. Tu bi imali posebno smještaj za znanstvenike koji dolaze na duži period. Izgradili bi stanove za njih i to bi bili naši vizitni gosti koji bi tu mogli živjeti godinu ili 6 mjeseci ili čak i duži period i koji bi mogli sudjelovati u takvim zajedničkim projektima. Dakle, za naše sveučilište to znači jedna otvaranje prema lokalnoj zajednici, s druge strane znači jedna internacionalizacija, stvaramo dovoljno kapaciteta za dolazak stranih i studenata i stranih profesora i to je za nas jedna zajednička budućnost.